podržimo pljeskom, da vidimo ovdje čini se Matej Tupa koji će nastupiti u stopu s motkom, ide puno disciplina, vodi u ovoj prvoj skupini, dvojica agrova, dakle Tupa, Šustek, Pale, Greti i stiže i Vili Lipuš, pobjednik 15.77. Druga jača skupina, sada su nam ovdje prvaci, da vidimo Igor Šumak, prva Hrvatske, ovdje će biti uglavljeno prvi odporta za drugi, treći mjesto, Žeđeneća koji je treći, Mladoj Kaša koji je drugi, 14.